Dragi gosti, poštovane kolegice, uvažene kolege, zaista mi je velika čast i zadovoljstvo što sam danas ovdje sa vama na ovom veličanstvenom skupu koji se prvi put dešava u Bosni i Hercegovini, a posebno sam radostan na činjenicu da ste se vi u tako velikom broju odazvali na poziv nas, kolega, a ne institucije. To je jedna činjenica koja će definitivno ostati zapisana u historiji. Kada sam dobio ovu temu, u prvi trenutak sam se zabrinuo, jer sam počeo prebrajati evropske države, pa sam vidio da mi treba podosta vremena samo da ih nabrojim, a mi ovdje vremena puno nemamo. Ali onda sam isto tako postao svjestan da nama stalno stižu prigovori, sjećate se prigovora, pa stalno su petice iz vjeronauke, pa smo im razbili taj mit, dokazali smo im da mi znamo ocjenjivati. Sad smo u situaciji da nam pričaju kako je u Europi stanje takvo i takvo. Međutim, kad sam pripremao ovo istraživanje, onda sam vidio da ponovo pričaju mit, pričaju praznu priču, daleku od realnosti, daleko od istine, pa ja se nadam da ćete imati strpljenje ovih 15 minuta da vidimo kako je to konačno stanje u Europi u pogledu religijskog obrazovanja i odgoja i kako je to ta velika Europa uredila te stvari i te situacije. Nema potrebe posebno govoriti da smo mi svi nastavnici. Zaista smo svi nastavnici. Ali je meni draga izjava da je nastava najveći kulturološki izum čovječanstva. I ona je to zaista i jeste. Svi mi znamo koja je moć transformacije nastave, kako možemo uspješno transformisati ta mlada bića u velike ljude. Ali isto tako znamo da je to uvjetna rečenica, da je potrebno nastavu kvalitetno organizirati, da je potrebno kvalitetno izvoditi, a svi iz svog iskustva znamo da ima tu i boljih i onih slabijih časova. Ono što posebno boli i što u narednom periodu možemo očekivati jesu kritike o kvalitetu našeg rada. Zato što je svako prozvan, svako se osjeća kompetentnim da kritikuje taj naš rad, a mediji će jedva dočekati bilo koju temu, bilo koju situaciju da kažu oni rade ovo, oni rade ono, ne rade ovako onako. Svi znamo da je u stvari nastava dio struke i da je to pitanje za naučnike, za stručnjake i da su tu pravila izuzetno više nego jasna. Hvala Allahu Đelešanu, mi jako dobro znamo ta pravila i njima se vodimo. Upravo zato što su pravila postavljena, sve vjerske zajednice žele iskoristiti pravila, zakone, nastave u odgojno-obrazovnom radu, jer žele da putem nastave promovišu pozitivne vrijednosti na mlade naraštaje, a nastava je najjače sredstvo u tom cilju. I islamska zajednica i sve katoličke zajednice isto to žele i sve one prate tu koordinaciju i sve žele uvezati porodicu, školu i vjerske zajednice. Vrlo važna činjenica koju moramo uvijek imati na umu je postojanje privatnih škola. Naime, nama osporavanja vjeronauke najčešće dolaze iz država gdje ljudi imaju široko raširen sistem privatnih škola. Privatne škole su vrlo zahvalne. Trebate znati da u Europi veliki broj zemalja ima razgranat sistem, ali pogledajte ovu sliku. Zar u ovoj učionici treba nastava vjeronauke uopće, kada je u pitanju škola koju organizuje vjerska zajednica, kada imate raspelo cijeli dan tu? Ili u drugom slučaju, kada se širi tradicija, običaj, kad se veliča ličnost, pa makar to bio i Ataturk. Dakle, kada imate jedan ambijent, onda vam ne treba poseban predmet, a nama ne daju ni taj ambijent, a pokušavaju osporavati i taj predmet. Dakle, to je jedna činjenica koju uvijek moramo imati na umu, jer kada imate školski etos, kada imate kompletan ambijent koji je usmjeren ka vjerskom identitetu, onda nemamo potrebe posebno mu govoriti u to okviru 1 sata ili 2 o tome. Vrlo važna činjenica je, molim da je dobro zapamtite i sve izlagače koji osporavaju vjeronauku pitate iz koje zemlje dolaziš. Sada ćemo pogledati kako je to stanje u toj famoznoj Europi u pogledu vjeronauke. Na početku ću vam prezentirati države u kojim nema, ali uvjetno nema religijskog odgoja, jer kad sam dublje ušao u istraživanje vidio sam da ne postoji ta država. Francuska kao laicistička zemlja važi za jednu takvu, ali nije mogla spriječiti 2 svoje pokrajine da one uvedu vjeronauku u svoj obrazovni sistem. Zašto? Zato što je potreba ljudi više nego očigledna. I sada ozbiljno razmišljaju o tome da uvedu. Druga država, nimalo lijepa za primjer, gdje nema, pod navodnicima, religijskog obrazovanja je Bjelorusija. Ko to želi model Bjelorusije kod sebe? Ali ipak Bjelorusija nudi model historije religija. Osjećaju potrebu da to malo prilagode, da to malo kažu, jeli? Još jedna od zemalja koje nisu baš neki primjer jeste Albanija,
Zvanično nema religijskog odgoja i obrazovanja, ali u svim privatnim školama itekako ima, a privatnih škola u Albaniji je sve više i više. Mislim da nam ta činjenica izuzetno dosta govori. Kosovo je prošlo svoju fazu, imali su eksperimente, imali su ankete, pa su jedno vrijeme odlučili da uvedu vjeronauku, pa su kao rezultati ankete pokazali da nije trenutno ambijent, međutim vjerujte mi da oni odustaju od te ideje ili prije ili kasnije će doći u to pa će i oni potražiti tu ideju. I također Makedonija, gdje su u jednom periodu jedne godine su eksperimentalno uveli vjeronauku, pa je došlo do problema, došlo je do nekih utjecaja i trenutno Makedonija nema vjeronauku, ali dobro su vam poznati problemi koje ima i Makedonija. I još jedan od ovih primjera jeste Crna Gora, gdje imate čitav niz, ovih koji bolje znaju tu situaciju, čitav niz problema koji se tek trebaju riješiti da bi nastava vjeronauke uspješno profunkcionisala u toj državi. To bi bile države u kojim uvjetno nema vjeronauke, mada ima. Sada ćemo pogledati koje su to države u kojim postoji vjeronauka, ali kao nekonfesionalan predmet, dakle nevjeroispovjedni. Prva je Danska. U njoj je ovaj predmet o religijskom obrazovanju obavezan. Ja sam bio inače fasciniran i zapanjen kad sam vidio koliko evropskih društava ovaj predmet ima kao obavezan predmet u svojim školama. Danska je jedna od tih država. Nizozemska. Trebate znati da su 2/3 škola u Nizozemskoj privatne škole čiji su osnivači mahom roditelji i vjerske zajednice. Oni nemaju potrebe za vjeronaukom, ali imaju religijsko obrazovanje kao obavezan predmet. Imamo dalje Švedsku, također obavezan predmet, nevjeroispovjedni, nekonfesionalni predmet. Šta je važno ovdje? Da uočavamo da od početka u cijeloj Europi regulacija vjeronauke u pogledu najznačajnijeg dokumenta škole, nastavnog plana i programa je u koordinaciji države i vjerskih zajednica ili isključivo vjerskih zajednica i nikome tu u Europi ne smeta, samo nekim ljudima ovdje u Bosni smeta. Velika Britanija također ima izuzetno razvijen sistem privatnog školstva, ali imaju i ovaj predmet o religijskoj edukaciji, čak sada razmišljaju da ga pojačaju. Ali njen dio Škotska ima posebnu regulaciju i ima posebno mjesto kada je u pitanju konfesionalno religijsko obrazovanje, pogotovo kada se radi o privatnim školama. Dakle. Estonija također ima nevjeroispovjednu vjeronauku, kod njih je ovaj predmet izborni, a uveden je na zahtjev roditelja. Uglavnom je to luteranska tradicija, dakle svaka država odražava, njeguje svoju tradiciju koju ima u tom dijelu. U pogledu Norveške opet imamo nevjeroispovjedno kršćanstvo s religijom i moralnom filozofijom, obavezni predmet, ne postoji zamjenski predmet u Norveškoj, s tim da je kod njih država odgovorna za nastavne planove i programe. I nama bliska država jeste Slovenija, jedna od rijetkih država koje su zakonom zabranile vjersko izučavanje u školama. SAD i Slovenija su, čini mi se, 2 jedine države koje su zakonom spriječile učenje vjere u okviru javnog sistema, ali imaju obavezni predmet kulturu, religije, učenje vjere. Sad dolazimo do država koje su poput nas, koje su odlučile da konfesionalno, dakle da po našem modelu da se, odnosno mi po njihovom modelu da se izučava vjeronauka. Jedna od najuređenijih zemalja u pogledu edukacije, Finska, ima vjeronauku po našem modelu, konfesionalnu vjeronauku, gdje je vjeronauka obavezni predmet. Vrlo zanimljiva činjenica. Belgija, sjedište Evropske unije, konfesionalna vjeronauka obavezan predmet, a odgovornost za nastavne planove i programe prepuštena je u punom kapacitetu crkvama i vjerskim zajednicama. I tu ljudi neće da znaju, neće da čuju iz nekih svojih ciljeva, iz nekih svojih situacija. Sjeverna Irska, kao jedna od zemalja koja ima, dakle, izuzetno velike procente ovamo prakticiranja vjere u javnom životu, ima obaveznu vjeronauku, i to vjeroispovjednu katoličku vjeronauku koja funkcionira jako dugo vremena. Imamo Austriju, nama blisku državu, gdje je obavezan predmet, gdje je vjeroispovjedna, gdje vjeronauku uređuje država u saradnji sa religijskim zajednicama i oni su toliko fleksibilni da su dozvolili 15 vjerskih zajednica da održavaju svoju vjeronauku tu. Imamo i tu Njemačku koju često spominjemo, u većini njemačkih pokrajina vjeronauka je, dakle, obavezan predmet s izuzetkom 3 oblasti. S tim da oni su isto tako jedna od rijetkih država koja ima razrađen alternativni predmet za onu djecu koja ne želi pohađati vjeronauku. Ja kad sam dublje ušao u istraživanje vidio sam da većina njih nema alternativni predmet. Posebno mi je zanimljiva Italija koja ima izbornu vjeronauku konfesionalnog tipa, naravno katoličkog, ali znate li ko pravi problema u Italiji?
U Italiji problemi i osporavanje vjeronauke prave manjinske zajednice, prvenstveno protestantske, koje imaju mogućnost da organiziraju svoju vjeronauku. Ali nekako po nekom pravilu toj manjini smeta vjeronauka većini. Ne znam šta je u pitanju, to je više za psihologe da istraživaju taj fenomen, ali to je zabilježeno u Italiji. Imamo Luksemburg, imamo i u zadnje vrijeme nama ne baš toliko dragi Portugal, čak i oni imaju konfesionalnu vjeronauku, koja se redovno izučava i to, pazite, većina ovih država je poslije nas krenula u procese uvođenja vjeronauke. I kad se prate njihovi dokumenti još uvijek nisu stali. Imamo Španiju, ispovjedni predmet je vjeronauka, izborni predmet, samo djelomično postoji alternativni predmet, a nastavni plan i program je u potpunosti u nadležnosti crkve i to uglavnom u pitanju je katolička crkva, dakle vrlo malo protestantskih. Pa čak i Malta, malo onih koji su otišli tamo na ljetovanje, trebate znati da ima vjeroispovjednu vjeronauku, savršeno uređenu. Meni je, da vam pravo kažem, malo dosadno ovo govoriti jer je to zaista toliko dosadno, ali me boli kad vidim kako oni to tako normalno prihvataju, tako bezazleno prihvataju, a mi stalno nešto moramo govoriti, dokazivati se ljudima. Grčka, naš susjed, eto čuli smo na početku koliko tih problema imaju i svega ostalog, vjeronauka godinama postoji bez ikakvog osporavanja i to kao obavezni predmet. Savršeno bespotrebno je govoriti o tome. Kipar, koji je preuzeo od Grčke model vjeronauke, direktno preuzima sve ove školske modele pa i vjeronauku, bilo da se radi o sjevernom koji preuzima model Turske ili da se radi o južnom Kipru koji preuzima model Grčke, ali to je razrađen sistem. Pa čak i Švicarska koja je kantonalno uređena kao i mi, kod njih je vjeronauka po kantonima kao i kod nas, otprilike ista situacija, vjeronauka ima izborno obavezni status i nosilac nastavnog plana i programa su crkve, odnosno vjerske zajednice. Češka republika, vjeroispovjedna vjeronauka, izborna vjeronauka, ne postoji zamjenski alternativni predmet kod njih, dakle pohađa vjeronauku onaj koji je zainteresiran, a za ove koji ne pohađaju nema ništa i to nije problem u Češkoj, ali jeste u Bosni, kad se treba napraviti problem. U Slovačkoj opet ista situacija, dakle vjeroispovjedni vjeronauk izborno obavezni, ne postoji zamjenski predmet, ne postoji alternativni predmet, a crkva je nosilac nastavnog plana i programa i država to regularno plaća i podnosi troškove i niko im ni za šta ne prigovara. I opet ista situacija u pogledu Mađarske, vjeroispovjedna vjeronauka, normalna stvar, izborni predmet, planiran je, tek je planiran zamjenski alternativni predmet, ovo kao i kod nas, od čega se prave problemi tamo gdje problema nema. Poljska kao jedna od država koja ima najveći fond sati vjeronauke na svom području, ima vjeroispovjednu vjeronauku kao izborni predmet, oni su obezbijedili zamjenski predmet i to je etika. Jasno je svima da ne može bilo koji predmet biti zamjenski alternativni predmet. Ne može kibernetika biti alternativa vjeronauci ni pod razno, nigdje ni u jednom društvu, pa ni u Bosni i Hercegovini. Zatim Baltičke države, gore Latvija, vjeroispovjedni predmet, izborno obavezni predmet, jasna regulacija nastavnog plana i programa u okviru crkve. Sa Litvanijom opet ista situacija, religijske zajednice, 75% vjeronauke drži i regulira, dakle, crkva, odnosno katolička crkva. Velika Ruska federacija, 12 vremenskih zona, uvodi vjeronauku na zahtjev roditelja, ne reguliraju je u potpunosti, nemaju još uvijek jasne odredbe, ali 1990. na zahtjev roditelja Velika Rusija se pokrenula, srž komunizma i otvorila vrata procesima vjeronauke, pa čak i evo i imamo Bugarsku, vjeronauka postoji kao ortodoksni predmet, izborni predmet, nije baš regulisano pitanje alternativnog predmeta, znači tu. Njen susjed, Rumunija, normalna stvar da ljudi imaju vjeronauku, vjeroispovjednu, ortodoksnu, protestantsku, rimokatoličku, dakle ne postoji alternativni predmet, crkva je donosilac nastavnog plana i programa i ona je uvela vjeronauku od 1998. Mi već imamo puno veću tradiciju nego oni u vraćanju te vjeronauke. Naš susjed Srbija, čuli smo evo iz izlaganja kolege Hajrudina da i oni imaju vjeronauku kao izborni predmet, odgovornost za nastavni plan i program su religijske zajednice, ali već u slučaju Srbije je to posebna priča. Zatim, Ukrajina ima vjeronauku, normalna stvar, vjeroispovjednu vjeronauku, ortodoksnu, dijelom protestantsku, kao izborni predmet i ne postoji zamjenski alternativni predmet ni u Ukrajini. I na kraju nama dragu Tursku republiku, gdje vjeronauka postoji kao vjeroispovjedni predmet
gdje ima status obaveznog predmeta, gdje se izučava dakle u svim godinama, a odgovornost za nastavne planove i programe donosi Ministarstvo obrazovanja u saradnji sa rijasetom, odnosno mešihatom tamo koji već postoji u Turskoj. Što se tiče stanja u Bosni i Hercegovini, neću vam mnogo vremena oduzimati zato što imate te podatke. Znate dobro da je kod nas kantonalno uređenje u federaciji, u RS-u je jednoobrazno urađeno. Znate li da svi kantoni sa hrvatskom većinom imaju jasno uređen sistem vjeronauke? Nema razlike između Livanjskog, Posavskog kantona i ovih ostali, ali mi Bošnjaci, ako pogledate broj sati, ako usporedite Sarajevo, Tuzlu, Zenicu i Bihać i Goražde, vidjet ćete da sve 4 kantona imaju različit pristup vjeronauci. Mene je strah to reći, ali nije ništa drugo u pitanju nego naš stid, naša sramota sami sebe, što ne znamo, ne smijemo reći šta smo, jesmo, ko smo i zato što previše saginjemo glavu stvarima gdje ne bi smjeli. Što se tiče zaključaka, jasno vam je da u Europi postoje 3 modela pristupa religijskoj edukaciji. Prvi putem privatnih škola, o tome sam vam govorio, gdje vjeronauka uopće nije važna. Imamo drugo putem nekonfesionalne vjeronauke, nevjeroispovjedne i treći, najčešći putem konfesionalne vjeronauke, vjeroispovjedne po našem modelu. Vjeronauka u Europi postoji po 3 modela obaveznosti, kao obavezan predmet, kao izborno obavezan predmet i kao izboran predmet. Ovaj fakultativni predmet koji su nama naturali samo ovdje u Sarajevu je apsolutno stran Europi, zaobiđen i vama je jasno zbog koliko razloga. Ono što je meni posebno zanimljivo da većina dakle evropskih zemalja nema alternativni predmet za djecu koja ne pohađaju vjeronauku i za njih to nije problem. Samo kod nas, naglašavam se, to pretvara u problem bez ikakve potrebe i povoda. Vidjeli ste isto tako da u većini zemalja odgovornost za nastavne planove i programe u punom kapacitetu nose crkve, odnosno vjerske zajednice, s obzirom da se radi u Europi, tako i kod nas, i ako Bog da, mi ćemo zaista raditi sve da tako i ostane. Ja vam se zahvaljujem na pažnju.